Evo nas, danas u novom vlogu. Idemo na jednu kraću tur. Moj prvi oficijalno u 2023. A ostali članovi druga, ja su juče imali jednu istu tur na večere. Iako je prvobitan plan bio da bude tur nekih 5 do 8 km. Dogovor smo promijenili da će biti malo duža. Tako da ćemo od početne tačke odmah krenuti pješke, iako je bio plan da idemo do jednog dijela s altima. Ali to potom dan nam je opet fin, sunčan, izuzetno topao za ovo doba godine. Kreće pauze kod jednog pravoslavnog groba koji je tu, idemo dalje, inače trebamo doći, evo vodek, ali lako, već sam u majici, trenutno je 9.15, već sada je poprilično toplo, neki možda je sada 7-8 stepeni, međutim kada se hoda znatno je toplije. Zbog toga smo većina da sad u majicama. A i ovaj dio koji trenutno ćemo ići je 90% u suncu, tako da neće biti problema. Vjerovatno kako je lijep pogled za mene, je magla u dolini. Nevjerovatno koliko je toplo, sada je sigurno preko 10 stepeni. Čak se osjećao zraku toplina kao jugo neki. Ajmo nas na još jednoj pauzi.
jedno vikend sa Ljubim Šadanovanom. Tu ćemo odmati neki pol sat, sat maksimalno. Nastavljam dalje prema Širetu. Idemo dalje prema Šiljatoj stijeni. To što se tiče ove rute, završili smo s odmora, trenutno je 1.20, sada se lagano trebamo spustiti u podnožje da gdje smo počeli,
Mislim da nam ne bi trebalo više od nekih 45 minuta do sat vremena maksimalno. Ovdje nam je daista bilo prelijepo, jedan prelijep vidikovac. Neki ovdje nisu bili prvi put, ja sam, tako da onaj, sigurno da vrijedi doći više puta. A ima lijep pogled, ima se gdje i sjesti i vremena se zaista danas poslužilo. A sada se idemo za puti prema podnožu i da završimo ovu današnju rutu. Ono što je bitno napomenuti za ovu rutu, da nije preporučivo da idete bez nekog vodiča, lokalni ljudi, zbog toga što su ovdje bila ratna dejstva i okolo je postoji mogućnost da ima mina. Tako da samo ljudi koji su odavde, koji su ovdje bili, da znaju put. Postoji neka stara markacija, ali pošto je stara, tako da nije baš pouzdano sa njom se kretati. U svakom slučaju, bez nekog dobrog vodiča se ne bi trebalo puti ovdje. Inače, ovo se nalazi iznad mjesta Karaula, a nadobak mjesta Gostilj, koji se nalazi na putu prema Vlašiću, odnosno Visoravan, koja je ispod Vlašića. Gostilja o kojem sam govorio, odnosno Visoravan ispod Šeštičke planine, koja je zapravo u sklopu Vlašića. Šeštička planina ovdje iza mene. Može se inače doći automobilom ovdje sa smeta, odnosno dođete do smeta, dođete ovim makadamom. Pa mislim da se čak do ovog ovdje dijela može doći i ova raskrca. Pa mislim dalje da nije za već neko offroad vozilo ili neki quad motor, nešto više, pa onda pješki. Evo ga, ovdje magistralni put koji vodi prema Vlašiću, odnosno Banja Luci. A mi se sada lagano podnoši. Malo je sad nam ovdje hladovina, ali mislim da neće biti tu. Pazite, ovdje ptica. Kao da je proljeć. Prelijepo. Ovdje gore smo bili, tu gore. Kako se lijepo sunce probija kroz ove grane i stabla. Jako gusta šuma ispred nas. Evo me zanimljivo, interesantno da je uvjeti.
Ne znam koliko se to na kameru može vidjeti. Malo je svjetlije nego što je zapravo inače. Ja bih popio se tamo, neko će reći sad u noć, ali se pa je zbog toga, ali nije sam. Recimo vam ovaj dio, vidite, ne vidi se ništa koliko je gusto. A zapravo bi se trebalo vidjeti. Kao recimo ovdje iza, ili sa ove vamo druge strane. Vidite, tako bi trebalo biti sa ove, ali nije jer je jako gusta šuma. Što reče jedna naša planinarka, ovo su banje za naše disajne organe, jer bukvalno od kad salazimo kroz borovinu i smrću, a vrlo je dobro poznato da je tu jedno zdravije drveća za naše disajne organe. Tu se opet sunce nekako probija kroz grane, ide stabla. Zanimljivo je kako čitav život živim ovdje, mislim, u blizini. I nekada davno sam kao malo ovdje prolazio, pa nije baš toliko urezano sjećanje kakav je put, tako da je interesantno kako zapravo nekada svoj vlastiti kraj ne poznajemo i ne prepoznajemo njegove ljepote koje nudi, naravno, prirodni. Ako staro drvo, mislim da je ovo bukva. Jako staro. Sad neki bolji poznavaoci možda znate procijeniti koliko godina, ali djelo je jako, jako staro. Ma ništa, ono da ono. Evo naš, izašli smo iz šume. Sada imamo još livadama neki 15 minuta, trenutno je 2:15. Tako da će biti malo da sam se precijenio, ima više od sat vremena za razgovor, ali nije strašno, sada je već uvedenio.